Izgledate li svježe i mlado? Osjećate li se lijepo? Samo 1 od 10 žena će na ovo pitanje odgovoriti da. Samo 1 od 10 žena misli da je lijepa. Što znači da 90% žena misli loše o sebi. A tako je malo potrebno da budemo zadovoljni svojim izgledom i osjećamo se lijepo i zdravo. Zato su nam danas na raspolaganju vrhunski kozmetički proizvodi. Što žene žele od kozmetičkih tretmana? Žele visoku učinkovitost proizvoda, žele brze i vidljive učinke, ali i dugoročna rješenja. Babor je razvio jasnu metodu tretmana i definirao je kao globalni standard. Kozmetička kuća Babor ima odgovor na sve zahtjeve klijenata. Inovativnom luksuznom anti-age linijom Reversive unutar 15 minuta djelujemo protiv bora, zaštićujemo kolagen i elastin naše kože, radimo na ujednačavanju tena i čvrstoći kože. Rezultat je nahranjena koža bez tankih linija, bora i mladenački izgled. Uz anti-age liniju, Babor nudi i dvofaznu metodu čišćenja hidrofilnim biljnim uljima High Oil i fitoaktivom, koja je jedinstvena na kozmetičkom tržištu. Kombiniranje prirodnih ulja i bistre vode uz biljni kompleks aktivira i dubinski čisti kožu te ima blagotvorni učinak. Sada i kod nas postoji mjesto na kojem možete dobiti sveobuhvatne tretmane kože koji će dulje zadržati vaš mladenački izgled s više od 40 različitih tretmana lica i individualnog pristupa klijentu. Naši vrsni će vam terapeuti pomoći u odabiru najboljih tretmana i proizvoda za vašu kožu. Svaka osoba je jedinstvena, takva je i naša koža. Zato je važno da i kozmetički pristup bude individualan, prilagođen svakoj osobi. Osjetite i vi naš prvi Babor Beauty Spa u centru Zagreba.